koja je bila tema predsjedništva, mogli smo čuti da ste odredili koordinatore. Po kojem kriteriju ste birali ljudi? Ovako, najprije bih rekao zašto smo uopće ovdje. Jel? Dakle, prvi put smo ovdje kao predsjedništvo u ovoj županiji iz razloga što je ovdje Hrvatska demokratska zajednica apsolutni pobjednik u svim gradovima i svim općinama. Drugi razlog je taj što je ovo poljoprivredni kraj. Na neki način dajemo signal poljoprivrednicima u kojem smjeru će ići i naš program danas sutra kad preuzmemo odgovornost. Treća stvar, nalazimo se u Kutini koji ima najmlađeg gradonačelnika u Hrvatskoj, gospodina Josipa Budimira, koji je doista ovih godinu dana od kad je gradonačelnik uštedio negdje oko 4 milijuna kuna. Dakle, uveo racionalizaciju, sam je sebi plaćao skinu za 30% u samom startu itd. Na tome mislim da je vrijedilo doći ovdje i da su ljudi, naši suradnici, naši prijatelji iz Hrvatske demokratske zajednice doista zavrijedili da ova sjednica bude danas ovdje. Upravo ste, danas smo izabrali i koordinatore po našim izbornim jedinicama, koji su kriteriji. Dakle, to su viđeni i vodeći ljudi koji su se do sada pokazali uspješnim u izborima koje smo do sada imali. Prema tome, logika je bila vrlo jasna. Svaki od tih koordinatora ima svoje pomoćnike i zamjenike. Prema tome, stvaramo sad jednu mrežu ljudi koji će biti zaduženi da dobijemo izbore. Spomenuli ste gospodarski program, hoćete li ga uopće objaviti uskoro ili tentirate predsjedniče? Da, naravno, on će biti negdje na kraju 6. mjeseca i na predsjedništvu. Prema tome, sve tempiramo po datumu izbora i koristim ovu prigodu da napokon odgovorna vlast, ako jeste odgovorna, objavi kad će biti izbori. Ako nemamo tu razinu, rekao bih, političke kulture međustranačkog ophođenja i komunikacije sa drugim strankama, strankama opozicije, mislim da je vlada, da je vlast, vladajuća garnitura, odgovorna prema građanima i da građani napokon trebaju znati kad će biti izbori. Formirali ste izborni stožer, pretpostavljam da je bilo riječi o izbornoj strategiji. Koji je cilj HDZ-a? Imate li neki postotak određen koji želite ili broj zastupnika? Želimo što veći postotak, naravno. Mi ciljamo na dvotrećinsku većinu, da ne budem lažno skroman. Jel? Doista imamo preduvjete za to, imamo kvalitetu. Vidite šta se događa u ovim lokalnim izborima za mjesne odbore i tako dalje, gdje smo apsolutno dobri u svim onim sredinama kojim, uvjetno rečeno, nemamo problema među našim ljudima. Dakle, jedino sami sebe možemo pobjeđivati, ali procesi za nas idu u dobrom smjeru. Jako sam zadovoljan. Hoće li ovi koordinatori biti nositelji stranačke liste? Ne, to nije rečeno, to nije pravilo. Oni su zaduženi da se kreiraju prave liste po kriterijima koje ćemo još uvijek definirati. Na tim listama će morati biti stručni ljudi, ugledni ljudi i, što je najvažnije, mladi i uspješni ljudi. U kojoj ćete vi izbornu jedinicu? 9. O, što vi sad mene pitate, pa ne, uopće o tome ne razgovaram. Imamo sad važnih stvari, osim popunjavanja tih kockica. Da. Znači, ovako, danas se pokreće HDZ poznati stroj. Da, mislim već je on pokrenut, ali evo danas ide u jednu posebnu brzinu. Ja. Vidjeli smo ovdje gospodina predsjednika Kraljevića gospodina Kramarića, koji ste mislim vam bio ovdje, pa komentirate situaciju u Osijeku. Gospodin Kramarić je... Gospodin Kramarić je kooptiran u predsjedništvo. Osječko-baranjska županija i grad Osijek su nam vrlo bitni. Do sada nisu bili zastupljeni na pravi način i u predsjedništvu, ni u parlamentu. Vidjeli ste nakon odlaska gospodina Šeksa, došao je gospodin Kudus iz Osijeka. I nam je bilo jako stalo do toga da Osijeku damo poruku, da nam je značajan, preznačajan. Mislim da sa dva člana u predsjedništvu da će imati dovoljnu snagu da tamo poboljšamo našu situaciju. Nije li malo neobično da bude čovjek koji smijenjen? Nije on smijenjen, krivo termine rabi, te raspušteni gradski odbor. To nismo napravili zbog gospodina Kramarića, koji se dokazao u borbi u određenom segmentu tamo, nego zbog nekakvih drugih odnosa. Želimo naprosto poboljšati tamo situaciju. No? Kako ste se sastali sa gospodinom Borisom Jakićem, koji je predsjednik skupine za izradu novog kurikuluma? Što HDZ misli o reformi školstva? Ja se nisam našao sa gospodinom Borisom Jakićem, tako da ne mogu odgovoriti na to pitanje. Dobro. Ili bi bili zadovoljni da ponovite rezultat po broju glasova za predsjedništvo? Mislim da bi. Mislim da je to preko milijun i nešto, ali bit će to puno. Još jedno, zašto većina HDZ-ovih zastupnika kod izjašnjavanja u vezi ovih invalidnina nije bila u Sadru? Mislim, koje je vaše mišljenje HDZ-a o tom zakonu o invalidnim? A ne možemo sada. Gledajte, današnja tema je ovo predsjedništvo, ovo pripreme za, doista ne znam, mislim imate neke krive informacije, nemojte se ljutiti, drugi put ćemo o tome
ali morate onda imati pravi informaciju. Niste se našli s gospodinom, pa ne bi dalje na tu temu. Pogleda za Oluju pitati, da li ova svađa tko donosi odluku kako će se proslaviti Oluja utječe na neki način na pravnu nesigurnost, tko je nadležan? A to se treba raščistiti. Ma jasno da je predsjednica Republike, vrhovni zapovjednik Hrvatske vojske, ljudi, pa čemu uopće pričamo. Sasvim nepotrebno, mislim da vlast nepotrebno nameće ove teme, vlast nepotrebno nameće tenzije koje nisu potrebne. Dakle, oko jednog datuma kad se trebamo veseliti, Bože dragi, stalno godin, taj dan smo oslobodili domovinu, moramo biti sretni i veseli, oko toga se sad stvaraju tenzije. Nema razloga za to i definitivno očekujem da će razum prevladati, pomognu, dakle da sugeriraju, da pripreme teren za kvalitetnu kreaciju liste. Da? Rekao sam da moraju biti neki kriteriji, jedan od kriterija je da se i pojave neki mladi ljudi u određenom postotku, uspješni mladi ljudi, da budu stručni ljudi, da budu ugledni ljudi i tako dalje. Nećemo se odreći ni iskustva, ni starosti. Dakle, to mora biti jedna kombinacija iskustva, mladosti i svega pomalo. To će biti vrlo teško ostvariti. Naravno, tu su sad i koalicijski partneri koji isto imaju svoje ambicije, što je normalno, jer smo mi sa svojim koalicijskim partnerima jako zadovoljni i očito ta formula uspješna do sada bila. Prema tome, evo, to će biti posao. Vrlo, vrlo, rekao bih, težak, suplan posao. U redu, hvala vam, ja mislim da smo došli popričali. Hvala. Možete se mi žuriti, jako...